Iako smo lani potrošili 20% manje nego rekordne 2019. ove se godine očekuje rast. Za ukupnu se ekonomiju blagdani itekako isplate. Većoj potrošnji od lanjske pridonjeće i božićnice koje za one najsretnije iznose i do 10.000 kuna. Da, no mnogi je i ove godine nisu dobili. Blagdanska potrošnja u RTL dosjeu Marka Šiklića. Kuglice, lampice, božićna drvca pa čak i umjetni snijeg. Dekoracije svih vrsta čekaju na kupce. U mjesecu smo u kojem najviše trošimo, a trgovci najviše zarađuju. Ovih dana malo tko uspije povući ručnu. Za Božić planiram izdvojiti oko 1000 kuna za poklone. To će biti uglavnom nekakva vina, sitnice, korisne knjige i slično. Ove godine ću svakako potrošiti umjerenije, definitivno manje nego lani. Košare se pune, a novčanici prazne. I ovih blagdana kupuje se sve i svašta, mnogi izvan svojih mogućnosti. Vide se da ljudi teško žive, dosta se kupuje na rate, na kartice. Što se tiče prometa, nismo sigurni da ćemo uspjeti doseći predpandemijsku 2019. godinu, ali definitivno je prodaja ide bolje nego lani. Od 2015. penjali smo se s gotovo 11,5 milijardi na 12, pa na 13,5, 2018. gotovo na 15 i preklani na rekordnih 15,8 milijardi kuna. Pandemija uzrokovana koronavirusom napravila je svoje, pa smo se lani vratili na potrošnju iz 2017. s potrošenih 13,8 milijardi kuna. Ovih blagdana trošit će se više. Ja se nadam da će se te procjene obistiniti jer mi trgovci većim dijelom živimo od ovakvih dana. Najveći dio blagdanskog budžeta i ove godine otići će na igračke, odjeću i obuću, kozmetiku i elektroničke uređaje, a čak svaka treća kuna odlazi na hranu i piće. Cijene su katastrofalne, to sve ide gore, to više dođete u dućan, vi za 100 kuna više nemate što kupiti. To je strašno. Potrošiš 500 kuna da se ne okreneš, definitivno. Na hranu najviše. Cijene hrane u svijetu rastu već peti mjesec zaredom i trenutačno su najviše u posljednjih 10 godina. Prošlog su mjeseca najviše poskupjeli mlijeko i mliječni proizvodi, a šećer košta čak 40% više. Na hrani ja da trošim 500 kuna više zadnja dva mjeseca nego što sam trošila. Trgovine imaju dosta skuplje cijene nego što je bilo do sada. Ja već par godina dolazim i vidim da se to podiglo. Ovo što se događa nije dobro, nije dobro za trgovinu, nije dobro za građanstvo, nije dobro za nikoga. I nadam se da će tom cjenovnom rastu i cjenovnom ludilu u skoro vrijeme doći kraj. Najveća novčana transakcija koju će prosječni građanin obaviti upravo je opskrba namirnica za blagdanski stol. Tradicionalna potrošačka košarica za tročlanu obitelj iznosi oko 2.500 kuna. Ona malo manje tradicionalna je negdje oko 1.500 kuna, dok je ona najsiromašnija, ali doista siromašna, negdje između 500 i 600 kuna, što ne znači da neki ljudi neće moći potrošiti niti tih 500 kuna i to ono što zapravo jest problem. Ni tradicionalna, ni srednja, ni skromna. Ne obuhvaćaju troškove darova, bora, ukrasa kao ni novogodišnjeg dočeka. Kupnja hrane za blagdane lakše pada ako znate da možete računati na koju kunu više. Zadovoljan sam svojom božićnicom, ona je 2.500 kuna. Malo se dublje oko Božića posegne u džep, ali krpat ćemo se. Radimo u državnoj službi. 1000 kuna božićnice smo dobili i jako smo zadovoljni s tim. Će li to biti dosta? Hoće, kako ne. Kaj najbitnije je da obitelj bude na okupu. Božićni duh ne može se kupiti, no svaka dodatna kuna dobro dođe. HEP će svojim radnicima isplatiti po 2.500 kuna, Hrvatske šume i vode 1000 kuna manje. Radnici u HŽ infrastrukturi dobit će 1200, a 1000 oni koji rade u Hrvatskim cestama i autocestama. Božićnica HŽ putničkog prijevoza iznosi 800 kuna. Državni i javni službenici dobit će po 1500 i 600 kuna za svako dijete. U privatnom sektoru druga priča. Božićnice se kreću od 500 pa sve do 10.000 kuna. No postoji i druga strana. To jest ono najžalosnije što u Hrvatskoj živi i veliki broj građana koji tu božićnicu već godinama samo sanjaju i prate kako je dobije netko drugi. I ovih blagdana kapnuće koja kuna i umirovljenicima. Bilo kakva pomoć, slažu se, dobro je došla. Ako govorimo o onom nekakvom prosjeku, mirovine su niske.
One su zapravo na razinama socijalnih mirovina. Ovo što rade gradovi ili neke općine u Hrvatskoj, super, odlično, ali čak i oni možda tu imaju neke političke namjere, jer su to obično simbolični iznosi od 200 kuna, a znamo da su umirovljenici često i najbrojniji glasači. Tako je na popisu više od 60 gradova. Najizdašniju božićnicu dobit će umirovljenici iz Umaga, 4000 kuna. S druge strane, oni u Zagrebu mogu računati na mizernih 100, u Splitu između 300 i 500. Božićnica od 100 do 400 kuna čeka umirovljenike iz Osijeka, a oni u Rijeci dobit će 300 kuna u bonovima. Jedna božićnica od 200-300 kuna, mi kažemo što će to riješiti? Riješit će možda blagdanski stol, ali što je sa siromaštvom umirovljenika koji ostatak godine moraju živjeti siromašno, nikako kopati po kontejnerima? Bez obzira koliko nam ostalo u novčaniku, loš osjećaj barem će na trenutak zamijeniti blagdansko ozračje i obitelj na okupu.